Subot nije došao također ovdje na proslavu. On je bio sastavni dio momčadi u prvom dijelu. Jens Novotni. Moram sada dati mikrofon Eduardu da on započne jednu pjesmu. Idemo zapjevati pjesmu koju će započeti Eduardo. Ajmo trenutak tišine da čujemo kakav glas ima Eduardo da Silva. I na preplavi! Još nekog, di mi je Dino, Dino Drpić, imaš mikrofon za počni, koju ćemo, koju, nema predaje, kaže, počni, ne, po pevke sam slagao.